Ovo je jedna od najmanjih knjiga na svijetu. I da biste je vidjeli ne morate daleko jer se ona čuva upravo ovdje u Franjevačkoj knjižnici u Tomislavgradu. U minijaturnoj knjizi koju imamo nalazi se napisana zakletva slobode na 7 jezika, a ti jezici su njemački, švedski, engleski, francuski, nizozemski, talijanski i španjolski. Čitat se može naravno samo povećalom. Stranice su je veličine ili nisu velike nego zapravo male, 3,5 sa 3,5 mm, a korice su 5 sa 5 mm, dakle nešto veće. U pitanju je kožni uvez u crnoj boji. Knjiga je u našu knjižnicu došla preko jednog kolekcionara i zapravo ono najvrijednije što imamo u knjižnici dolazi nam od ljudi koji primjećuju ono što radimo i koji nam tako donesu na čuvanje ono što su negdje, do čega su negdje došli i shvatili da može biti ovdje vrijedno sačuvano. Nije neobično da ovakva knjiga završi upravo ovdje, u knjižnici koja i pored najsitnijih čuva i više od 50.000 naslova. Mislim da svako mjesto koje se posjeti ima ono nešto po čemu se pamti. Ova mala knjiga je nešto po čemu ljudi pamte ne samo Franjevački muzej i knjižnicu, nego i Tomislavgrad, vjerojatno ako su došli negdje iz daleka, ostaće im mala knjiga u sjećanju.